i dobro došli svi zajedno opet u većenju školicu. Danas trebamo samo privred kraju te određene neke stvari, a ja danas nešto nisam posebno motivisan da držim čas. Mislio sam, onaj, pošto vi znate toliko dobro engleski, da radimo čas od sada u budućem samo na engleskom, pa nam se pridruži još ljudi tako. Uh, tako, from now on, we are going to speak in English all the way along to, till the end. Zezam se, naravno, da nećemo to raditi, uh, samo malo se zafrkavam. Dakle, uh, malo ćemo se posvetiti još ovom sitemapu. Uh, promijenio sam uh, uh, opet ovaj plan i program. Pošto nemamo onaj, danas nisam nešto raspoložen, tako da sutra mi se ne da ona ništa radit, neću ništa raditi, sutra otpada, čas pitanja, odgovori otpadaju, neću me nikako raditi i preskočit ćemo ta jedan dan i radimo onda u ponedjeljak još taj Agile Development i u ponedjeljak ću vam ja objaviti, objasniti kako trebate se prijaviti za prijemni ispit i malo više detalja o tome. Danas neću gubiti vrijeme na to, hajde da završimo ovaj dio. Dakle, ostao je ovdje još sitemap da o njemu e, popričamo po pitanju ove stranice. E, možemo kroz search konzolu saznati koje ima sitemapove. Evo i dva ima. Ima jedan sitemap index, znači sitemapu sitemapova. I ima jedan e, običan sitemap. Potvorimo njega i možemo vidjeti ovdje e, da 25 URL-ova je prihvaćeno, a 3 nisu tri koja nisu prihvaćena, kaže konzola, oni su stavljeni na no indeks. Dakle, nema smisla praviti sitemap i ugurati u njega no index URL-ove, jel? Ja ovdje vidimo da je to korba, narudžba i moj račun. To svakako ne ide u sitemap. Samo sam htio pokazati kako određene greške odmah isplivaju ovdje. I jedan URL su posjetili, ali ga nisu bacili, to je Black Friday akcija i vjerovatno taj URL više i ne postoji, a možda i postoji, postoji. Dobro, taj su u... crawlali i izbacili zato što je li i Black Friday prošao i nema koristi stotinu nekih drugih džavola. Ako odemo na sitemap index vidimo da imamo pet site mapova, u jednom u kojem su samo proizvodi, u jednom gdje su postovi, u jednom gdje su pageovi, to na osnovu WordPressa, Elementor neki site map i kategoriji site map. I ako uzmemo kategoriji site map, ne možemo ni da vidimo koji su URLovi unutra, možemo ovdje sve zajedno pogledati. 300 URL-ova je prošlo, a 11 nije. Od toga su tri ona neindeksirana, no indeks, imamo par duplikata i tako dalje. Šta, kakav bi on trebao imati sitemap u suštini? Ovo je sad da pogledamo šta ima. On ima ukupno 300 URL-ova, njemu može sve u jedan te isti sitemap. Međutim, nije loša ideja da se razdvoji to na e, kategorije i da se to razdvoji na proizvode i možda na blog postove, jel? E, to bi trebalo preporučiti e, međutim on već ima sitemapove i google prolazi kroz ovo to se može počistiti a ne mora kod ovog klijenta možemo reći da Sitemap map trenutno izgleda sasvim ok iako nije savršen ukoliko postoji mogućnost Znači, lijepo bilo da imamo tri sitemapa, sada i nabrojimo. Znači, prvi e, sitemap sa bitnim stranicama, e, kao što su početna, početna e, stranica, e, blog, početna, blog, početna i blog postovi. Šta ima još u meniju ovdje gore što se može kliknuti? akcije, jele. Akcije smo rekli maknut, kontakt ide dole. To to u tu jednu, tu prvu stavim blog počećnja, u drugu e, drugi sitemap e, sitemap svih kategorija i podkategorija i onda e, sitemap svih proizvoda. Inače, ono kao što smo govorili, ako imamo baš baš puno proizvoda, onda je lijepo da sitemap ide po kategorijama. Znači, proizvodi samo iz te kategorije u jedan sitemap kategorije i tako dalje. Ako ima baš, baš, baš puno proizvoda, onda po podkategorijama. Ali ovdje nema neke velike koristi. I dobro, svi što smo danas došli ovdje, zbog čega ovo treba sad lijepo urediti, klijentu poslati, ja ću to vjerojatno u neko slobodne vrijeme napraviti. Vidimo ovdje kako izgleda scrolling mapa iz jedne perspektive, a evo još jednom ona iz druge perspektive. Evo je ovako. E, ja ću nju naravno sad screenshotati i prema njoj ćemo napraviti one e, izmjene vezane za e, pre-footer. Samo da vidim mogu li ja ovo malo povećati da mi bude malo ljepša slikica. Mogu, evo ovo ćemo ju ubaciti, ovdje u pri futer kao napomenu gdje smo pričali o pri futeru evo ovdje ovo pojašnjenje nisam uradio gdje je pri futer evo ga e stanje koje smo zatekli po pitanju link đusa izgleda ovako. Pa ćemo ubaciti to. Dakle, još da napomenu, ako ste imali kakvi pitanja i tako dalje, slobodno danas to postavite jer kao što rekao sutra session taj neće biti. Pa ću danas onaj, od sedam ćemo napraviti pauzu pa od sedam odgovarati na pitanja. Ovo možemo malo i smanjiti da stane gore, da možemo pisati, on ne može stati. Evo ga stalo nekako. Gdje je sad nestalo? E, dakle, navest ćemo pošto dolazi dolazi do velikih izmjena u meniju te u sidebaru sparu te po pitanju noindex taga gornja link mapa nije baš korisna stoga smo za kalkulacije kalkulacije potrebne za prifuter koristili ručni metod. E, ručni metod i ustanovili, ustanovili da prifuter treba da izgleda ovako. Treba da izgleda kao što ćemo navesti. Imamo onda sadašnje stanje. Sadašnje stanje pri futera ćemo izlistati. Znači ovo je pri futera, a ovo je futer, politika privatnosti, dostava na adresu, kako naručiti, naručbe, način, popusti i kuponi ovo se dalo počistiti ali danas je smisao ovaj pri futer a meni se nešto ne da svašta nešto danas tako da e, odradit ću samo taj, taj dio ovdje šta je ovdje bitno velika potražnja tu počinje evo je velika potražnja H3. imalo ovdje neki početak i neki kraj ima futer rep pa bla, bla, bla. jao kako je ovo urađeno katastrofalno. Ali eto, ovo je neki H3. Morat ćemo malo da pospremimo ovo njihovo, da to bude imalo smisla ikakvog. Stoga ću ja to ovako iskopirati. Znači imamo H3 i nakon njega imamo... Ne vidim uopšte šta je ovo se ovdje desilo, kako je ovo katastrofa. Imamo tri linka, velika potražnja, dobro, onda imamo preporučujemo. Pa tri stvari, I onda novo. Zašto ovo radim? Hoću tačno da im napišem kako da izgleda, da me ne bi kasnije smarali nekim pitanjima, je ovako ili onako, može li ovako ili može li onako. Odmah im kažem kako treba i riješio sam odmah mnogo diskusije nakon toga. Evo, i tačno vidimo i gdje vode ti ti linkovi. Mislim, možemo mi samo napisati. E, evo ga, znači, ovako izgleda trenutno stanje. Znači, 1, 2, 3, 4 dijela. I ovo je sve ovako malo poremećeno. Tako da ćemo mi to sad dovesti u red. Ovo nije baš najstručnije riješeno, ali bitno mi je da vidim znači, koji je URL na prvi pogled da vidim um, koji je ankor tekst i da onda mogu da se igram s tim da vidim je li to vrijedi. Um, imamo naše low hanging fruits ako se sjećate, imamo njih. Um, znači već smo pripremili otprilike šta ćemo gurati od svega toga. Ali da objasnimo prvo princip. Evo ovo nek stoji za kasnije, maknit ću, idemo ponovo raditi, znači link, link, juice. U ovom slučaju imamo početnu strancu. Evo je HP, ona ima tih znamenitih 100 pojena. Evo. Idemo sad prebrojati šta će ostati od linkova. Znači ostaće link na blog i na shop, to su dvije najbitnije stvari, znači idemo lijevo blog, desno shop, jel, blog, šta se ovdje desilo? Shop, blog shop, dobro, imamo, ovo, ovo smo rekli, maknuti, lokacija je tu, kontakt sve tu, korpa je, isto ćemo ukloniti s početne strance, nema potrebe. Imamo još jedan link na shop, znači imamo dva linka u shop, mogu li ja sad dodati još jednu ovdje liniju, mogu, evo, dva linka u shop, imamo ovdje još, tri tri članka koje su linkana. Hajde da uđemo u blog. Šta smo rekli, koliko će članaka ostati u blogu? 1 2 3 4 5 je pet bilo? Pet yes. je. Naći u blogu imamo pet članaka. 1 2 3 4 i pet. Evo je. Dobro, znate da su ovu članci. Ajde malo da uh, ofarbamo stvari, da znamo o čemu pričamo. Evo ga. I onda imamo sa iz futera imamo tri linka na blog, znači na tri ove stranice imamo još po link, znači ovdje, imamo možda na ovaj ovdje, sad neću baš da, da im dadnem naziv, nisu ni bitni trenutno, tri linka. Imamo dalje tri proizvoda iz šopa, šest proizvoda iz shopa, devet proizvoda iz šopa. U shopu imamo 300, znači, Proizvoda, kao što saznajemo iz sitemapa, hajdemo još jednom provjeriti. Produkt sitemap 266. Ne može se ništa od ovoga otvoriti, ali imamo 266. Da vidimo ovdje, pošto je trenutno shop nije dobro napravljen, imamo znači koliko? 12 po stranici i imamo 23 stranice. 22 puta 12. 22 puta 12. 264, 265 proizvoda imamo. Sad bi trebalo ovdje, jel, nacrtati 265 nekih proizvoda, jel? Ali nećemo, znači, 265 e, proizvoda. Znamo da na 9 od njih, na devet njih, smo, imamo, dakle, još polink. Evo, uzet ću ja ovaj ovdje, reći ću da je neki proizvod, proizvod. I imamo takih devet. Tri, četiri, osam, devet. I sve jedan ima neki link iz prifutera do duše. To je znači raspored iz pogleda početne stranice. E, ako se potrudimo i uradimo kako smo uradili da e, u sidebaru imaju stalno svi isti linkovi i na, na blogu nema nikakvog sidebara, nego je direktova razdjela na ovih pet ili koliko već ima, onda smo osigurali da je to ravnomjerno. Kad bi ostalo da sidebar ima samo na početnoj, a nema u kategorijama, to ne bi bilo dobro. Onda bi e, kategor zapravo kategorije pod kategorije imali mnogo manje linkova. Ali ovako ćete shvatiti pojentu. Znači imamo ovdje to i ovdje ovih devet koji su nisu linkani šopa, ovo je greška, nek su linkani Divno. Nek su linkani sa početne strance. Aa, ne. Dobro, šta ćeš sad? Ko nema u glavi, ima u nogama. Uvijek bilo. Eto Ovo znači un, untarovi. E, zašto je sad on linkao te proizvode? Dobro, imamo ukupno još u futeru, da ne počnem odmah filozofirati na početku, nek da vidimo još u futeru, ima 1, 2, 3 linka, 4, 5 linkova ima još u futeru i 2 na socijalne medije. Znači ima još nekakvih pet linkova. Evo i gore. Pet footer linkova. Linkova plus dva social media linka eksterna. E. De to još ovako? Zapravo. Opet ja sa shopa linkam. Jesam ja i evo i ovo je narančasto. Dobro. Imamo ukupno znači pet ovdje. Ne, imamo 1 2 3 4, al tako, imamo 3 jest, 3 linka ka blog postovima i jedan prema blogu. To su 4. Imamo prema shopu, to su 5 i ovih 9 imamo 14 i ovih 7 21. Hajde da zaokružimo na 20. Znači 100 podijeno s 20, svako od njih ima sad samo 5 pojena. Trenutno. Svako ima 5 pojena, s tim da šop ima dva linka, pa ima 10 pojena. I to je to. I čak ovi proizvodi imaju po 5 Dakle, običan članak kao kao što je kao što su ova dva oni će imati 5 podijeljeno na 5 ovi po 1 jel po 1 a ovi što su spočetni on će imati 5 plus 1 koji su u pri footer 5 plus 1 5 plus 1 Evo, i ovi u šopu će imati znači, 10 na 265 proizvoda. Sada ne pišem svugdje 5, 5, 5, nemamo vremena. E, ja ću ipak napisati da bude kasnije jasnije. Dvaj slinku vas početni nije ništa strašno. I u šopu dijelimo 10 ovih e, na 265 proizvoda, dobit ćemo 0.03. I ovdje znači zarez 0.3. I tako da je svi imaju 0.3 i obični neki proizvod ima 0.3. E sad, one, je dakle već uradio kontrolu putem prefootera šta želi da napravi. Iz, iz šopa dalje. Imamo znači ne samo link na 265 proizvoda, nego imamo link i na koliko kategorija i podkategorija. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 26 i ima ovih tagova. Znači, prvo da stavimo to, 26, 26, kategorija i podkategorija. I ima još tagova. Tako da ponovo ćemo morati računati, dva. 8, 10, 12, 16, 18, 20, 24, 26, 28, 31, 34, 36, 37, 41, et, 40. Da zaokružimo. Znači, imamo 40 oznaka proizvoda, tako ga oni zovu. Ukupno, dakle, još 66, to je 332. 332 i to kad podijelimo, znači... 10 podijeljeno sa 332 i dalje smo na 0.03. Dobro, evo i šopa, to ide tako i iz ovoga ide ovdje. E, sad se postavlja pitanje, pošto smo vidjeli odmah da standardna kategorija, će dobiti samo, znači svaka standardna kategorija će dobiti 0.03, svaka oznaka proizvoda 0.03 i svaki proizvod samo 0.0. Ne proizvod, ja i on je spočetni, trenutno. Trenutno je spočetni 0.03. To je trenutno stanje koje imamo. E, I to ne bi trebalo biti tako raspoređeno ne bi trebala kategorija i podkategorija da ima samo 0.03, a da određeni proizvodi imaju po 5, kao što ima blog i tako dalje. Stoga, ovo da ovi blog članci su tu dobili toliko, govori i o tome da su oni tako dobro pozicionirani, jel? Zato što su dobili tog link juice, a toliko. E sad, znači imamo disbalans kategorije pod kategorija. Da li bi mi mogli nekako u meniju ubaciti makar kategorije? Znači da ovdje na početnu, da ovdje na početnu, pošto neće ništa drugo biti, lokacija, blok, kontakt, ovo ništa nema, da ubacimo kategorije koje imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Prr, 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 prr. Mm, što ne bi bilo loše? Ne bi bilo loše da to tako napravimo, jel? Onda bi oni svi imali prilike po 4 pojena. Koliko rekli smo da imaju? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tačno 10. 10. 10. Deset, znači po jedan bi bilo, po pola. Ja bih ja bi ovdje prvo napravio prirodni raspored. Znači pri futarbi, inače koristio, nakon što stranica ode live, Znači, nakon što ona ode live, da vidimo kad se rasporedi to kako smo planirali i da potpomognemo one strance koji nemaju dovoljno link jusa. Ali taj pre se ne mora nalaziti na početnoj stranci. Stoga, ovdje bi ja predložio ekipi ovoj da makne ovaj pre s početne stranice, Makne ga, nema potrebe tu da stoji. E Ovi blok članci se mogu i drugačije onaj, ubaciti ovdje, kao što su... A vidi, ovdje imaju ovi proizvodi, njih nismo gledali. Znači imaju tri, ima nekoliko proizvoda s početne stranice koji linkaju unutar vamo. Hm. I oni imaju jako puno link džusa. A nema potrebe, niti ovo početna stranca shopa, niti Dobro, sadašnje stanje, evo, sadašnje stanje, sadašnje stanje previše, link džusa ide na određene proizvode, a premalo na kategorije i pod kategorije. Prijedlog je, prijedlog je da se maknu, maknu linkovi, da, da se makne komplet pri futer iz njega izvuku iz njega izvuku samo ova tri blok članka i stave je na mjesto gdje se sada nalaze dakle gdje se sada nalaze kako bi ovo nazvali e, featured kapi Featured fiće kapi jer njima tu nije mjesto, niti im treba, niti im treba toliko link džusa, link džusa. Dodatno, dodatno treba sa HP-a izbaciti, izbaciti, izbaciti trenutno najtraženije sekciju, trenutno najtraženije, jer također ne koristi SEO svrhama, a dobro, ne znam za korisnike. Puno je bitnije, puno je bitnije dodati kategorije, shop kategorije unutar, shop kategorije unutar navigacije. Unutar navigacije. zbog zbog boljeg raspoređivanja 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 link džusa e, dakle imat ćemo sa početne umjesto linku samo jedan link u shop imat ćemo do, tamo 10 kategorija Ajmo ih sad nekako ubaciti znači ovo nestaje ovo nam ne treba i to sve postaje zapravo možemo samo ovo preimenovati u kategorija kategorija i onda imamo 10 tačno kategorija 3, 4 ajmo <laughs> Eto joj, sad nam kategorije imaju po pet. I po podkategorije će onda imati mnogo, mnogo više. Imamo prirodno, onda ide u podkategoriju, recimo ovdje koja je ova prva. Eliksir i herbamed imamo dva, znači, evo ovako, eliksir i herbamed imat će po dva i po eliksir 2,5 herba med 2,5 i, i onda ćemo kad uđemo u eliksire imamo koliko proizvoda 12 imamo 12 komada proizvod puta 12 2,5 dva po podijeljeno s 12 0,2. Eto, dobili smo puno bolje neg malo prije ovih 0,03. 10 puta jače. Ovo nam ne treba. I oznake proizvoda ostaće iste kakve i jesu. Što je sasvim ok. A ovi 10 ide na ovo ovdje. I dobili smo ekstra stvar. Znači dobili smo prirodno raspoređene stvari koje nismo uočili da su potrebne tokom analize. Znači, tek na kraju kad sagledamo situaciju, onda to radimo. Dakle, imamo ovdje jake blok članke koji trebaju biti jaki, imamo dva linka u shop, dodajemo početno i mnogo više stavimo do znanja da je shop mnogo bitniji i imamo direkt linkove u kategorije, što će se indirektno opet oslikati na to, pošto svaka kategorija ima link na shop, da će ojačati dodatno shop. Ali raspoređuje dakle link juice kroz svoje proizvode. Što je manje proizvoda, što više će imati. E sad, šta treba kasnije staviti u prefooter? Ovo bi sad bilo optimalno rješenje raspoređivanja link juice -a. Međutim, može se desiti da ovdje sad imamo proizvod koji je ono bio e, sa velikim potencijalom. Nešto pelin nešto, slatki pelin, jel? Sjeme kop majčina dušica, to je informativni slatki pelin, jest. Slatki pelin se nalazi u nekoj od kategorija i da li je on njega sad linkovao iz futera da vidimo. Velika pot... Jest, slatki pelin, vidite, zato što ima već link iz prifutera, on je jak. E sad, kad to ovo sve maknemo, i vidimo e, da određene stvari padaju, a druge se dižu. Znači, kad završimo sajt, objavimo, sve to bude, po, uradimo ponovo ovu analizu i vidimo ko je na drugoj stranici. I njega onda poguramo, neovisno od toga, je li kategorija, podkategorija, proizvod ili šta god, e, njega poguramo kroz prefooter. A kako ćemo priorizirati? Priorizirat ćemo po search volume. Znači ako sada imamo sljedeću situaciju, imamo ovdje evo Herbamed, recimo samo primjera radi. Herbamed ima četiri proizvoda samo rad primjera. Četiri komada ima. Ovaj prvi ima search volum hiljadu a nalazi se na poziciji 8. Evo 9. Drugi ima search volum 720, nalazi se na poziciji 11. Ovaj sljedeći ima search volume 360, a na poziciji 18. Imamo neki search volume 170, a pozicija mu 22. Kome ćemo mi pomoći? Ovome više ne treba plaho pomoć, osim ako je bitno da ga guramo naprijed. Najlogičnije je da kroz pri guramo bi bilo proizvod koji ima veći search volume, ali trenutno je knap pred ulazak. Znači, kad bi bilo obrnuto, ovo je bilo 360, a ovo je bilo 720. Šta se sad desi? 720, onda bi gurali ovaj, zato što su istoj kategoriji na drugoj stranici. Ovaj da ima 1170, ne bi ga u ovom slučaju još gurali. Razumijete? Znači, samo ono što je na drugoj stranici, što već ima search volume, njega guramo kroz prefootering ili ključne riječi koje su recimo, evo primjer, recimo search volume 5000, trenutno pozicija 3. I to bi guro kroz prefooter, da mu dadnem što više link juice da dođem na prvu poziciju, jer je ogroman search volume. Znači na osnovu toga idemo pokušati prirodno uspostaviti red i mir na ovoj stranci, da do proizvoda koji su nam bitni, bitni dođe određen link juice, Znači za, u, u ovoj kategoriji kod Herbameda imat će 0,5. I ako 0,5 poena nije dovoljno, onda ćemo kroz pre ga još pojačati sa 5. I onda će imat 5,5 i onda mora proći. Ako onda ne prođe, onda nam treba eksterni linkovi. To bi bilo kratko. Tako da e, mislim da sad ste shvatili. Da vidim šta sam napisao vamo ovome. Puno je bitnije dodati shop kategoriju unutar navigacije zbog boljeg raspoređivanja link juice-a. Dobro. Gledali da se makne komplet pre footer, dobro, tako je. Unutar, zbog bolje, tako je. Eto. Naknadno, naknadno ćemo izbalansirati, izbalansirati i pogurati low hanging, uh, hanging fruits kroz prefooter nakon uh, ispravki iz SEO plana, to audita. Eto. To bi bilo to što se tiče tih tih stvari. Eto, sad nadam se da je mnogo, mnogo jasnije. Znači, koji je kriterij? Kriterij je dakle da napravimo prirodan flow, a ne ono što, što nas je zateklo ovdje gdje u dokumentu. Znači, ne ovo da nam se desi, nego da nam se desi da imamo ravnomjernu raspodjelu i da shop ima malo veći krugić i da kategorije prvo budu indeksirane, drugo da budu... Ovo vidite, na istom nivou su kategorije proizvodi u shopu. Potrebno je da imamo sad ovako ti deset kategorija, pa onda od tih deset kategorija podkategorije i onda u tim podkategorijama okolo Fino proizvodit. Kao li jedan lijep cvjetić. Jel? E, što trenutno nije slučaj. To bi bilo to što se tiče tih stvari. E, ne znam više na koji način da to pojasnim. To je otprilike. Sad vi pitate. Većina vas će vjerojatno pitat se. E, pa dobro, ali i šoplinka na početnu i šoplinka na kategorije. Šoplinka na podkategorije ove... I tako dalje. Onda u shopu imamo featured proizvode, jel imamo onih 12 proizvoda, to možemo ovdje recimo nacrtati sami sebi. Znači featured, featured ili bestselleri ću i nazvati, najprodavaniji ko što jesu, bestselleri. Njih će biti 12, znači otprilike oni dobiju još po jedan pojem. Rekli smo dakle, ako se sjećate, kad uđemo u shop, sve ćemo ovo desno maknuti. I stavit ćemo 12 najprodavanijih proizvoda bez paginacije. I ti 12 proizvoda će na kraju dobiti još po otprilike 0,8 ili eto, 1 po 1 dodatno. Znači imat će ovdje, ako je po 5 proizvoda u herbamedu, imat će 0,5. I ako je još featured, kapi na početnoj, imat će 1,5. A to što svi, ako imate stvari kao header i footer, znači koji su na svakoj stranci isti, header i footer, te linkove ne ubrajaš u link juice, sada svaki put pišeš imam ja odavde sad link na homepage, imam ja link na homepage, imam ja link na homepage, to se podrazumijeva. Te, te recipročne linkove, oni poništavaju u suštini link juice. Razumijete, recipročan link poništava link juice. Zato na shopu uh, im idu dva da bi malo više dali, malo više proslijedili. A pošto blog linka na HP, on će dobiti taj link juice, ali ga vraća nazad. U shop od ovih deset će samo pet vratiti na, na home page. Znači s time će sam od sebe pojačati tu, tu, tu stvar. I kad stavili treći put i tri puta, jel? To je jako bitno, to kod internog linkdjusa je tako, kod, uh, kod eksternog tipa, kod radite guest blog, imate tri linka na svoju strancu, to vam ništa ne koristi, jedan se broji. Ali kad interno radite, broji se koliko puta, gdje, šta ima. I pri je dakle regulacija da nakon što uradite, ajmo reći revoluciju, ponovno uspostavljanje seo temelja, da vidite gdje se nalazite za određene ključne riječi, koliki ima search volume i da pogurate one za koje smatrate da je najbolje kroz prefuter. Kao što je on, kao što smo mu ostavili da ostanu blog članci tu zato što su izuzetno bitni za njegov ranking i on ne smije to da izgubi. Možda kasnije oslabimo te linkove dodavajući u prefuter mnogo više linkova nego što je prije bilo, što je isto moguće, ali mislim da neće biti potrebe nakon što se sa početni ubace gore kategorije, onda će ući u kategorije, u kategorijama onda može u podkategorije i tako dalje. E, možemo savjetovati jednu stvar, da na početnoj budu otvorene sve podkategorije, a da kad odješ u kategoriju, da u meniju budu samo kategorije bez otklopljenih podkategorija to možemo isto savjetovati, tako da proslijedimo na svoje podkategorije mnogo više link džusa. To ću još dopisat. Savjetujemo, savjetujemo da sidebar u shopu, koji će sada biti na svakoj kategoriji i podkategoriji, gori, ne bude otklopljen, u zagradi budu vidljivi vidljivi svi linkovi svake pod pod kategorije pod kategorije nego da u određenoj određenoj kategoriji i njezinim podkategorijama kategorijama budu vidljivi budu otklopljeni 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 e, linkovi samo iz te kategorije, a ostali zaklopljeni. Eto, tako ćemo osigurati da ne dijelimo svaki put. Zašto to radimo? Zato što bi ova kategorija dodaci prehrani, pošto stalno je otklopljena, jel ovakva, ove podkategorije bi puno više dobile od toga, puno bi više korist imale od toga nego ove ostale a nisu ništa manje bitne ove druge kategorije. Eto, to bi bilo neko savršeno raspoređivanje svega toga. E, sada idemo na, na, na pauzu. U 18.55. se vraćamo sa pitanjima i odgovorima. SEO audit smo u suštini završili. Ovo treba e, srediti, lijepo da izgleda. Ja ću tu malo se potruditi, neću puno, i poslaću vam svima na e-mail e, ovaj plan, kad bude gotov, da imate taj uzorak. A sami možete, mislio sam zajedno da pravimo neku ček listu, možemo na kraju, ukoliko ostane vremena s pitanjima, praviti neku ček listu šta sve treba, ali svaki SEO plan, svaki SEO audit je drugačiji, tako da možemo, ne može se sve onaj, recimo, ako budete kopirali ovaj SEO plan kad budete vi radili, neće to pod za ruku. Morate uključiti najglavniji SEO alat, e, najbolji SEO alat uključiti rad redom. I normalno da ćemo provjeravati prvo, jeli, te neke stvari kao index i follow, pa ćemo onda provjeravati title i H1, pa da bi na kraju došli do backlinkova, disavo, failova, sitemapova i svega. Ali eto, mislim da, da, će dobar dio vas to skontati. Tačno smo na 20 stranica, što je isto divno. Dobro, idemo na pauzicu, pa se vraćamo za 5 minutica, pa nastavljamo. Ajde vas zdrav. Eto nas nazad, dakle da vidimo kako stoje stvari sa pitanjima. Prvo pitanje je šta ako na početno imamo sekciju, na primjer, izdvajamo iz ponude, u kojoj svaki put kad se stranca učita, prikažemo nasumično tri proizvoda od recimo 15 najprodavanih. E, što se tiče SEA, ne bi trebalo ništa biti nasumično. Trebalo bi sve biti kontrolsano. Inače pravilo za sevo je e, random stvari ne bi trebala se dešavati, vi trebate imati potpunu kontrolu. Na primjer, korisnik koja se prikaže, znam, dobro, ovom drugom, tako znači, proizvod jedan se prikaže, svako pet kako se to računa link juice? Nikako. Google što zatekne u onaj moment kad dođe, onda ti e, to računa. Dakle, Google ti računa taj dio koji zatekne kada on dođe. I to je to. Ne vidi Google da ti imaš neku random funkciju, Stoga trebaš voditi kontrolu o tome što stavljaš i random izbacivati proizvode niti koristi korisniku, niti koristi Google. Na šta treba posebno obratiti pažnju kad se radi audit za potpuno novi sajt? Pa ne, ne radi se audit za potpuno novi sajt, nek se zovne SEO stručnjak da pri izradi novog sajta bude tu. Ne vidi nikakve koristi od SEO audita nakon što je sajt pokrenut, nemaš nikakvih podataka, ne vidiš ništa. A onda odradiš sve standardno, samo bez podataka historijskih. Isti je SEO audit prije ili poslije, ali zašto bi radi za potpuno novi sajt? Treba se SEO stručnjak uključiti u izradu novog sajta, a ne da oni naprave pa da odmah čim su napravili popravljaju. To nema smisla isprogramirati novi sajt, staviti ga na internet, pa ga dati nekom SEO stručnjaku da to popravi, što ga ne zvato, odmah dok bude radio. Ukoliko imamo na HP tri slajdera i na svakom imamo po H1, ovo je neko novi očigledno, E, I na svakom imamo po H1. klient moram reći da ide samo 1H1 po LP. Yes. Šta ako on stavi slajder, ima 1H1, a ostale stavi kao H2. Da li će Google vidjeti da on ima samo 1H1 jer se stavno vrte slajdere? Ili smijemo kao univadno kao da je bolje da skloni slajder? Smiješ mu to reći, slobodno, a bitno je šta je u kodu. Znači, Google ne gleda ima li tamo slajdera ili nema slajdera, Google samo gleda ovo, znači Google vidi ovo, ne vidi čak ni ovaj dizajn, njega to ne interesuje. Mislim, bota koji analizira stanje, on gleda ovo. I tu vidi ima li jedan h 1I, koji je. I onda uporedi s onim što je usliko, da li je se podudara, kao što već rekao, 3724 puta, da li je H1 najveći font, da li se podudara s onim što je vidio. E sad tu može nastati problem ako je on screenshotao slajder na kojem nije taj H1, on će misliti da je H1 skriven Stoga, iz tog razloga, a iz milijun usability razloga slajder treba maknuti. Tako da tvoja preporuka kao SEO juniora za, sa SEO strane, ne samo s usability strane, sa SEO strane, jeste da se uklone slajdere i da slajderu stoji taj H1 jedini na stranici. Da li link juice iz sedra i futra teče samo sa homepage ili sa svake stranice? Sa svake stranice. Pronađoh sljedeću formulaciju kodu na sajdu. Vidi se kom. Dobro, H1 satovi ima link na H1. Minus prodaja satova. Da, ima li smisla ovo formulacija ako su htjeli da naprave kombinaciju ključne riječi? satovi, prodaja satova. Samo zamišljam trenutno da uđem na web sajt na kojem piše u H1 satovi, prodaja satova. Šta bi ja mislio o tom sajtu? Ja bi o tom sajtu mislio da neko ne napravio taj sajt. Ali ajde da vidimo, pošto ima i sajt, da vidimo kakav je. Možda me vara utisak. Evo pop-up koji ne smije biti sa seo stanovišta. Pričao sam puta o tome. Popak koji nije aktiviran, znači nisam aktivno nešto klikao da bi dobio. ovdje H1. Ovdje H1 ne postoji u smislu Google. Znači, dodimo u mobilno verziji zapravo, ne. njemu je H1. Vjerojatno na logotipu ili na čemu da vidimo. Ovo ima 6H1, 1, 2, 3, 4, 3H1 ima, <coughs> logo je prvi H1 i to alt tak je satovi, prodaja satova, dole je isto logo i treći H1, treći H1 isto logo. Tako, eh, evo ga tek dole, negdje satovi, prodaja satova, gdje li je to? Ovo je H1. Pa ovo je apsolutno sve pogrešno napravljeno na ovoj stranci. Znači, prvo ima nekoliko H1, drugo H1 je dole gdje ga Google neće priznati kao H1 i <clears> tako <throat> dalje. Da vidimo šta je još jednom pitanjem. Ima li smisla ova formulacija ako su htjeli napravi kombinaciju ključne riječi? Da li su zato stavili Ankor samo na satovi, ali da im prodaje... Stvarnik, ovo je... Ne, nemoj pokušavati naći neku logiku, ovo nije dobro urađeno, trebalo je drugačije, da skratim odgovor. Eto. Nema nešto pretjerano smisla, ni, ni ta formulacija ovakva kakva jest. Dole, vidim da je Magento, znači da je ozbiljan šop, ali Satovi, prodaja satova. Prodaja satova. To je meni baš čudno na našem tržištu, da neko gugla prodaja satova, a da e, zapravo želi kupiti sat. To mi nekako... Valjda kupiti sat online ili kupiti sat ili sat kupiti ili nešto, ali ku, prodaja satova. To isto da kupca kupiti stan tražiš prodaja stanova. Ne znam, čudno ponašanje, nema nekakve specijalne logike, nemoj pokušavati doći iza toga, ovo nije dobro urađeno. Sa bilo kojeg aspekta. Da li je pogrešno ako u Meta Descriptionu napišemo besplatna dostava, na sajtu napiše da je besplatna dostava za kupovine preko 50 eura? Jest, jest, to je pogrešno, korisnik će biti ljud i napuci će tvoj sajt čim ugleda da to nije ta besplatna dostava u većini slučajeva. Ne znači da će uvijek biti tako, ali malo pretjerujem da bi skontali onaj bit toga svega. Kako bi se računao link juice ukoliko bi u menu na naslo imao samo dugme? Ne razumijem pitanje. Kako bi se računao link juice ukoliko bi u menu na naslo imao samo dugme? Misliš jedan jedini link. Link juice, znači komplet link juice je proslijeden na tu jednu stranicu. Ukoliko, kako bi se računao link juice za kategorije, ukoliko bi u meniju na naslovnoj strani imao samo dugme proizvodi sa padajućim menijem i des kategorija koje spominjava. Pa u, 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 u source kodu su svih tih 11 linkova. Svih tih 11 linkova bi dobilo isto link juice -a. Znači jednu jednaestinu, to je 10 pojena, eto da zaokružimo Svak bi dobio po 10 pojena. Nebitno što je ovo, znači tvoje pitanje je u suštini kao na e-kupi. Da li ovaj sad ovdje, link, ima više link Jusa nego ovaj vamo što se otvore? Nema. Sve ovi, svi ovi ovdje imaju pojedinačno isto i ovo više ima isto link džusa kao i ovaj ovdje. Nema, uopšte nije bitno gdje se nalazi. Svaki link posebno dobiva tim da sa Google aspekta, znači opet u above the foldu što se nalazi od linkova, ima veću, jeli? Ve, svaki element koji je above the foldu ima veću važnost. Bio to nasov, slika, link, bilo šta. Dobro, idemo dalje. Ukoliko sajt ima više landing page-eva sa smislenim tekstualnim sadržajem, da li je potrebno za svaki da radimo analizu seo ukoliko, ukoliko sajt ima više landing page sa smislenim... Pa dobro, šta, šta, mislim, šta je suprotno od toga, imati više sa besmislenim. Da li je potrebno za svaki da uradim analizu seo Nije potrebno ni za jedan, a bolje bi bilo za sve. Znači ti pitaš da li je potrebno, potrebno nije ništa, nužno dakle nije, ali dobro bi bilo. Na primjer da je va, ova apoteka imala više smisla i blockchain, da li bi svaki detaljno analizirali u auditu. E, za se u audit, znači u auditu ne, ne, ne bi u auditu. Nek kasnije kad dođemo ovdje, ovaj dio ovdje, dakle sad kad završimo audit, Isto ga pravimo tikete i onda kasnije briefing za, za ispravku tih tekstova. Ja. I kad budem pravio tikete, to su dakle nalozi za programere, a SEO copy briefing je nalog za copywriter, za tekst, za onoga koji piše sadržaj i njemu ćemo onda naknadno nakon naudita za bitne landing page reći šta on to treba dopisati, napisati, opisati, prepisati i tako dalje. Dakle, u sami SEO audit ne ide puno VDF i analiza, samo za ono bitno, za nešto što smatramo da je bitno, a kasnije kad budemo iz SEO audita izvlačili tikete i briefinge, onda ćemo u briefingzima naravno za sve što je potrebno napraviti VDF i analizu i poslati briefing da to se ispravi. Ukoliko uradimo redirekciju neke stranice na drugu strancu, da li u sitemap stavljamo URL prve strance ili URL strance na koju smo linkali? Uvijek na strancu koja se zadnja prikaže. Znači ona stranca na koju želimo. Zašto bi ti slao korisnika na URL koji će ga tek prvo dvije sekunde redirektati pa onda dovesti tamo? Znači samo finalne URL-ove stavljamo u sitemap, ali dobro je pitanje. Za koji za sajt koji je star manje od dva mjeseca u Semraš nema nikakvih podataka. Poslije koliko se može očekivati nešto? Ne znam. Imam tri proizvoda, slatki pelin čaj, slatki pelin kapi, ulje slatkog pelina. Za upit ulje slatkog pe, pelina okida strancu slatki pelin čaj. A ove strance ulju uopće nema. Okida, gdje okida? Šta okida? Koga okida? Kao prelazno rješenje ubacio sam, a ovo je admir koji je e, zadužen za biomed. Dobro, imam tri proizvoda za upit ulje slatkog pelena, otkida strancu slatki pelin čaj, a ove strance u ulju uopće nema. Kao prelazno rješenje ubacio sam landing page u čaju, internet link do ulja. Može li se još šta napraviti? Ulje slatkog pelena. Uhum. A koju strancu okida? Okida... Slatki pelin čaj. Slatki pelin čaj. Evo ga. E, možeš, evo, izbacit ovaj dio na stranci. Izbaci ovaj dio, naslov izbaci. Koji je ovo naslov? U, meni liči na H1, a, a vjerovatno je H2. H2, ma ja, izbaci ovaj naslov. Zato ti rankira i ostavi ovako ulje slatkog perlina, jer čitav ovaj link, linka. Yes. Dobro si napravio, samo makni naslov i onda ćeš dobiti to. Što želiš. I na sajtu biome.ba da li je u redu da footer ostavimo onakav kakav jeste sa linkova na društvene mreže ili treba nešto mijenjati? Ne treba, društvene mreže moraju biti tu. Ovo bi ja pokušao, mrsko mi nešto danas, da razmišljam o tim glupostima, nije neki veliki sajt. Moglo bi se ovo sve spojiti u jedan link, informacije o naruđbi ili šta ja znam. Nema potrebe vliku imati linkova e, vezano za te, sve o naruđbi ili nešto, neka glupost na kojoj bi sve strpao sadržaj ovoga, jer nema potrebe da ovi linkovi dobivaju po pet onih pojena za link. Nema stvarno koristi. Ima način da se zamaskiraju linkovi, kao i social media linkovi, svašta nešto, ali to nije za juniore, niti vi to trebate znati kako se radi. To treba e, neko drugi da zna uraditi radi i to je malo ovako komplikovano. Dobro, završili smo taj dio, hajmo onda napraviti tu kratku neku ček listu, šta sve moramo, jel, provjeriti e, i tako dalje. Ajde da... Dakle, uh, trebamo dakle SEO Audit, SEO Audit polu čeklista. Pošto nisam u elementu, bit će polu čeklista, sigurno ću nešto zaboraviti. Zato idemo sad... Uh, Evo imam još jedno pitanje, da začas odgovorim koje je jako često pitanje. Na prvom predavanju, na nije na prvom, na trećem predavanju smo o tom govorili, pitanje e, sa steo stanovište ima li ikakve koriste da do domenu, imamo ključnu riječ. To sam opisao sve, ukratko nema, a detalje imaš, ja mislim, u trećem videu. I da vidimo dalje, vlada pita kako bi se računao link juice za multijezični sajt. Rekao se ukoliko bi koristili poddomen za jezike, da se pozicionira svaki poddomen posebno, da ima svaki svoj link juice. Tako je. Da li isti slučaj, za primjer, foldere? Nije. Nije. Samo pod domene, pod domene su kao druge domene, skroz druge domene, a foldere su dio ovoga pravog sajta. Nisu nove strance. Eto, idemo da kucamo ovom. Prvo imamo dakle tipove stranica, jel? Tipove stranica imamo HP, imamo e, shop, na primjer, može bit, a ne mora. Shop HP, prije toga ću staviti blog, blog HP, blog post. Možda imaju blog kategorije, pa možda imaju nekakvi tagovi. Pa imamo shop pa kategorije, pa podkategorije, pa pod podkategorije, pa proizvode, proizvode, pa tu također nekakve tagove opet, tagovi, shop tagovi. Znači sve, svaki tip strance e, treba trebalo bi obraditi, to kao prvo. Dalje imamo, provjeravamo, e, u suštini pravilo koje glasi title tag jednako h1 jednako url. Provjeravamo da li imamo te url-ove. Onda imamo uh, shop url-ovi gdje provjeravamo stvari da li ima c slash, da li ima p i tako dalje. Onda uh, provjeravamo url-ove sa parametrima. Uh, Onda strukturu da je H2 prije H3, te stvari. I onda se bacamo u veliko na meta, meta description Description i potom idu rich snippeti. Pa tu su zvijezdice, zvijezdice produkt, e, FAQ. I tako dalje, razne snipete koje uočimo, koje su bitne za tu stvar. I onda dolazimo do novo indeks, do indeks follow. Provjeravamo te stvari da li štimaju. Kad to budemo provjeravali, provjeravamo kanonikale. Kad provjerimo kanonikale i ovo sve, onda idemo na novu stvar, Idemo na backlinkovi, backlinkovi, toksični upitnik, onda disavov file, tu je vezano za backlinkove. E, onda idemo potencijal provjeravati, znači potencijal, low hanging fruits um, Šta smo još radili? O ja, GSC kontrola sve u GSC-u da vidimo šta ima GSC greške i problemi. Tu ćemo naletiti na robots TXT koje trebamo provjeriti, naletit ćemo na HT Access koji treba provjeriti i pozabavit ćemo se sajt mapovima. U shopu imamo još e, specifičnosti, imamo e, rel prev, tag, zapravo paginaciju, paginacija, paginacija može biti u blogu i u shopu, E, bitna stvar page speed da proverimo dakle. Da uočimo šta tu treba. Evo, sad da prelistamo. Evo, dobro, dobar dio smo zapisali. Na početku, jest, na samom početku, prije svega, znači, bez, znači, moramo reći šta nam je KPI. Bez toga ništa nema. Da, onda imamo provjeru, uh, imamo provjeru uh, redirekcije, redirekcije, redirekcije. Onda 404 greške, 500 greške, šta ćemo sa njima, koji će nam izbaciti, uh, koji će nam izbaciti sidebub ili screaming frog da li nam neđe nedostaje title tag, da li neđe imamo duple H1 i tako dalje. I imamo naravno znači, neki crawling map dobijemo koji smo gledali i na osnovu njega se onda pozabavimo link juice -om. Evo ovaj uh, potencijal, low hanging fruits. Low hanging fruits pa ću ovdje napisati druga stranica plus prva stranica sa puno impresija, a malo CTR. To je dakle ovdje ovaj spisak koji smo imali. To bi trebalo popraviti. Šta smo još našli? Da, nakon page speeda, znači ovdje inkluzivno reverse IP check uh, uraditi da vidimo da li ima previše stranica na tom dijelu. Imamo slike, imamo slike, slike i alt tagovi, tagovi, uh, kao i optimizacija slika, Da, onda imamo e, pitanje za, dakle, imamo neke VDF-IDF analize, VDF IDF analize, onda imamo e, imali viki smisla, ako ima viki imali e, imali. E, table of contents, imao tablica, zašto da bi dobili site links. Ovdje kod ovih nije bilo potrebe za tim, za wikijem, Šta sam kod parametara, sam napisao parametri, gdje su parametar? Nisam spomenuo, znači parametri, parametri, filteri i tako dalje. Onda imamo ovdje, gdje smo kod URL-ova, url, URL sa parametrima, da. URL rewriting, da li je potreban, da li treba nove URL-ove nabacit. Eto, to je to. Koliko ima tačaka. Eto, tamo stalo na jednu stranicu, dosta to te checkliste. Eee to je otprilike, zato se zove SEO polu audit lista. Evo vam link svima da možete to gledati. Evo vam, čak ću skratiti ovaj link, samo malo da skratim link. Bitly, šta smo rekli? Audit, audit po, nazvat ćemo je polu check lista. Pošto ne želim da stojim iza toga da je to čitava lista. Ja nisam trenutno koncentracija mi nije na nivou da to sad ganjam. Eto ga, stavio sam na chat bit.li kroz polu check lista. S tim da se check lista piše chck lista taj dio smo radili. Vidim, nema nekih novih pitanja, a ljudima je nekima vrijeme sada jesti kuhat. Stoga završavamo danas i vidimo se onda preko sutra gdje ćemo na samom početku javiti kako se prijaviti na ispit. To jest na pauzi ćete se moći prijaviti na ispit što će biti najbolje. Imate tri dana da se prijavite za ispit i malo ću opširnije pisati taj dan vezano za SEO audit koliko ima prijava, koliko nam treba i tako dalje. Jer nakon prijemnog ispita ću tačno znati koliko treba SEO audita, ali i po prijavama za prijemni ispit znači treba maksimalno onoliko koliko vas se prijavi za ispit. A neće vjerovatno svi proći, tako da će trebati malo manje za SEO audit. Eto, nadam se da je bilo ovo danas korisno. Idemo sad anketica da vidimo da li je bilo korisno. I onda ćemo se igrati razlaza. U suštini ide partija, ne znam je primjeromio novi mix. Pa ćemo njega poslušati, a sada da odradimo anketicu. Samo da iskucam. Evo i anketica, dakle, današnje pitanje naravno odnosi se na ovo što smo obradili. Da li vam je sada jasniji link juice? Pod 1 nije, pod 2 jest malo jasnije, pod 3 jest dosta jasniji, pod 4 sad je sve jasno. Da vidimo koliko ste e, razumjeli sad link juice, ima li potrebe to još nekoliko puta ponavljati. Slobodno ako vam nije jasno napišite jer to vam je jedinstvena prilika da onaj, naučite. Jer jednom kad prođe voz prošlo je. A ne mislim se nija vraćat na tu stvar 3000 puta. Ma što ne bi smio šeha napisat? Nek Napiše kome nije jasno. Šta? Mene nikad nije bilo stid u životu reći kad mi neko pojasni se razumio, nisam ako nisam razumio. Jel to mi je prilika da mi ponovi šta? A kad kažem jesam i onda kasnije skonta, onda nisam, onda budete stid. Ja bi ga. tvrdio si da znaš, a na kraju ne znaš. Sve jasno je težak pojam. Slažem se da ako oni koji su kliknuli sad je sve jasno, da su hrabri, među hrabrima. Dobro, uglavnom link juice je jasan. E, ostalo još da pojasnimo, nismo, kanonika, ali smo jučer pojasnili podrobno i odrađene stvari. Eto ga, ima jedno pitanje, Anđelko, koliko Link juice utječe na pozicioniranje na Google. Pa moj Anđelko, ovaj kurs se zove seo, optimizacija za Google. Ne bi ja predstavljao nešto da nema koristi na, za seo za tako. Poenta link juusa je da ispravno rasporediš i poguraš strance kao što navedo koji ne, nemaju dovoljno Link juice da im dodaš link juice svojom analizom da bi bolje rangirali. Kad bi recimo imao neku, neki proizvod koji bi linkuo sa svake strance 10 puta taj proizvod bi imao najveći link juice i on bi trebao imati najbolji eh, rank, ranking. Johnny postavlja kako? Pitanje. Johnny, de ponovo kopiraj pitanje i jer pravimo upravo firent. Požuri, kopiraj da odgovorimo i idemo. 5. Evo ga. Jel možda molim te pojasniti o bolje u glavnoj kategoriji da budu najprodavaniji proizvodi iz te kategorije, ili svi proizvodi iz svih kategorija te kategorije? Ili je bolje stavljati kano, To je pitanje za neki drugi put. Ne mogu to sad za dvije minute, ne dam se ni razmišljati. Ti ti fino formuliši, pa onaj pošalji na e-mail, pa ću ti ja na e-mail odgovoriti slobodno i navedi primjer i sve e, na seovecernjaskola.gmail.com gdje i vi svi koji gledate možete prijaviti seo audit ukoliko uplatite tamo, tamo na Paypal određen iznos koji vi želite da onaj, e, odradite, da motivišete i onda ćemo odraditi taj seo audit ako je stranca domaća i koliko nije prevelika ili premala. Svima ostalima možete nas isto tako podržati na Paypal, na Youtube, please subscribe. A na Twitchu ko može što veću subskripciju. E, hvala vam za te mnoge, mnoge stvari. Ima puno subskripcija na Twitchu. Međutim, 95% je ona najmanja subskripcija. Ukoliko neko želi e, pokazati svoju zahvalnost, <hle> neka to uradi s e, time što poveća subskripciju na Twitchu, da ostane motivacija za radom a sutra je pauza, tako je tačno, sutra je pauza. A ovako u pregledu, znači mi smo Twitch ekipa, imamo YouTube ekipu sa PayPal i tako dalje, neki su i tamo i vamo, ali mogu vam reći nako okvirno, e, mnogo više su ovi sa YouTube-a e, doprinijeli novčano nego mi sa twitch -a. E, tako da ako na Twitchu e, ne krenemo u ove veće tirove i tako dalje, nema fajde to raditi onda e, uživo, nego snimat klipove, stavljati na YouTube pa da ljudi doniraju. U, ukoliko želite da ostanemo pri ovom formatu, u budućnosti sad od prekostra pa nadalje, pokušajte upgradeovati na veće subskripcije da dobijemo balans, da vrijedi meni uživo to raditi, a ne snimati kada dođe. Planiram neke još intervjue sa ekipom, dogovorio sam sa Robertom Petkovićem da na malo analitiku pojasni možda i tu statističku signifikantnost i dogovorio sam sa dva Agile coacha da malo popričamo o Agile developmentu, o ulogama koje ćete tek razumjeti koje nema potrebe sada da spominjem onda kada obradimo te teme, pa ćemo imati neki vjerojatno call u troje gdje ćemo ovdje prezentovati, e, intervju sa njima uraditi, popričati o tome, a to će vam tek biti zanimljivo kad dođemo do toga. E, eto ga, YouTube, hvala, vidimo se preko stran.